gde je staviš. Gledaj, tu ima ovo, gdje sam se zaustavio. Mislim da tvoje auto smeta. Stani! To je zemlja, ne može. Ne znam kak piše, betonski je samo ove dvije u tom policijskom izvještaju. Ovo svi su tu napisnici, neć naravno, just ne znam nič. Sinoć sam dobio informaciju da, nažalost, su stradala tri mlada dečka, stanovnici općine Kalnik, moji prijatelji, i ne znam što bi zapravo rekao, osim toga da sam tužan, kao i svi, cijeli Kalnik, ne znam, prvi put nemam riječi. Općina će proglasiti dan žalosti, sam rekao? Da, ja ću... Ne znam koga, ja moram priznati, ne znam sada koje su točno formalnosti, ali svako ću danas u taj prekstup proglasiti dan žalosti za tri mlada života koja su noćas žalost ugašena. Sahrana će općina platiti? Sahrana će preuzeti općina, kompletnu organizaciju će preuzeti općina. Ne znam, to je najmanje što možemo napraviti sada u ovom trenutku za roditeljima koji su, evo, obišao sam roditelja, teško bilo koju riječ reći da bih mogao utješiti, jednostavno, ne da Bože nikome.